Pozdrav drugari! Tema današnjeg videa je zimsko kasno prskanje i krečenje voćaka kao ključ za zdrav voćnjak. Ako želite zdravi rodan voćnjak, zimsko kasno prskanje i krečenje su neizostavni koraci. Sada je pravo vrijeme da zaštitimo stabla od bolesti, štetočina i pucanja kore zbog velikih temperaturnih oscilacija. U ovom videu pokazat ću vam kako, zašto i čime pravilno obaviti ova dva ključna tretmana. Naučit ćete kako da spriječite pojavu gljivičnih oboljenja, uništiti prezimljujuće insekte i ojačati stabla. Ako želite da vaše voćke budu zdrave, dugovječe, ostanite do kraja videa, ovo su savjeti koje ne smijete preskočiti. Zimsko prskanje obavljamo modrim uljem. Modro ulje je kombinacija bakarnog preparata i mineralnog ulja, koji istovremeno djeluje protiv gljivičnih oboljenja i prezimljujućih štetočina, jaja, larvi, insekata, grinja i lisnih ušiju. Ovo je jedan od najvažnijih tretmana u voćnjaku jer uništava patogene prije nego što se aktiviraju u proljeće. Najbolje vrijeme za prskanje modrim uljem je kraj zime, prije nego što pupoljci počnu da bubriti, odnosno februar i polovina marta, zavisno od klime u kojoj se nalazite. U našem slučaju mi pripremamo 300 ml ovoga preparata sa 15 litara vode. Idealni uslov za prskanje s temperatura iznad 5 stepeni, bez kiše najmanje 24 sata nakon prskanja i bez vjetra po mirnom i suhom danu. Kada govorimo o koncentraciji, naravno već sam spomenuo da je to koncentracija od 2 do 3%, odnosno 200 do 300 ml na 15 litara vode. Kada govorimo o preparatu, preparat je jako jeftin, košta 10 eura i možemo ga kupiti svim poljoprivrednim apotekama. U principu pripremamo ovu prskavicu i vrijeme za prskanje. Prskati temeljito po cijelom stavu da bude dobro natopljeno od vrha krošnje do debla. Obratite pažnju na spojeve grana, pukotine u kori i donjem dijelu stava, gdje štetočine često prezimljavaju. Prskati jutarnjim satima kako bi se rastvor osušio u toku dana. Također, kada govorimo o prskanju modrim uljem, ne smijemo ga miješati s drugim pesticidima i đubrivima i ne koristiti na voćima koji su već krenuli sa pupanjem. Zimsko prskanje modrim uljem ključni korak za zdrav voćnjak. Ako ga pravilno obavite, voćke će u proljeće krenuti bez bolesti, štetočina i spremno dobru urodnost. Da li vi u vašem voćnjaku koristite modro ulje, molim vas napišite nam u vašim komentarima. U našem primjeru također vidimo jedan primjer mrzopuca, odnosno pucanja kore. Mi ćemo ga tretirati na ovaj način, prvo ćemo ga jako dobro natopiti kao i sve pukotine i ostaviti 24 sata. Nakon toga ćemo ovo naše stablo okrčiti našim novim razvojem koji ćemo vam prikazati u ostatku ovoga videa. Tako da ostanite sigurno s nama i naučite ove jako bitne stvari. Moram vam spomenuti da je, kada govorimo o krečenju voćaka, to je jedna drevna metoda koja se od davnina koristila, ali i danas neizostavan korak u sprječavanju oboljenja naših voćaka. Sada ćemo pripremiti na rastvor. Kada govorimo o krečenju voćaka, on nije samo estetski trik, to je važna zaštitna mjera koja smanjuje temperaturne oscilacije. Također zimi noćni mraz teže koru, a danju sunce zagrijava stablo tako što može izazvati pucanje kore. Kada govorimo o rastvoru, nutimo 3 do 5 kg gašenog kreča, 10 litara vode, u to ćemo usuti 150 do 200 g kuhinjske soli za bolju prioniost i opcionalno 200 g sumpora u prahu, mi ćemo i to usuti. Ovaj rastvor je potrebno ostaviti neka 24 sata da se ovo sve fino spoji. Nakon toga potrebno je odvojiti stablo koje moramo također spomenuti. Za poboljšanje smjese i za dugotrajnu zaštitu možemo koristiti čak i drvo Fix, odnosno ljepovo drvo, pomažu da kreć duže ostane u stavu, posebno ako često kiši. Pojedini voćari također dodaju glinu da poboljšaju zaštitu i povećaju postojanost smjese. Vi možete ovo raditi proizvoljno, ja u principu nisam dodavao glinu i to je to. Sada ću vam prikazati jedno nanošenje ovoga kreča, našu pukotinu koja već 2 godine stoji ista, tako da provjereno ovaj naš rastvor djeluje. Dakle, smjes treba dobro promiješati i možemo krenuti na nanošenje. Nanošenje smjese možemo raditi četkom i prskalicom ili valjkom, ovisnosti o količini stabala. Premazati cijeli donji dio stabla od korijena do prvih grana, posebno donju stranu grana jer tu najčešće prezimljavaju štetočine. Najbolje vrijeme za krečenje je kasna jesen i u kraju zime prije kreta vegetacije. Također, ako kiša brzo ispere kreč, potrebno je postupak ponoviti. Također, zanima nas da li vi krećete vaša stabla i u principu to je bilo to za ovaj kratki video. Nadam se da se video svidio. Pretplatite naš kanal i vidimo se u sljedećem videu.